Nalazimo se u prostoriji koju trebamo opremiti za dvoje djece. U sobi od 12 kvadrata roditelji žele 2 ležaja, 2 radna mjesta, veliki ormar, prostor za igru i police za knjige. Ovo će biti izazov. Kako bismo sve to smjestili u mali prostor, a da ga ne zakrčimo, osmislili smo nekoliko varijanti. Klijent se odlučio za nešto drukčiju varijantu s penjalicama i nepravilnim oblicima. U odabranom rješenju radni stolovi dolaze ispod prozora, što osigurava najbolje prirodno svjetlo. Središte sobe s jedne strane zauzima krevet na kat, a drugu stranu otvorene police. No kreveti na kat osmišljeni su ujedno i kao penjalica jer smo željeli stvoriti sobu koja će biti poligon za igru. Zelena i plava boja pojavljivat će se na frontama, a Schneider Electric utičnice odabrane su u 2 boje kako bi sve bilo veselo i razigrano. Mladene, opet sam ti pripremila svašta. Dakle, danas se radi o dječjoj sobi. Već sam odabrala i veral u 3 boje. Idemo sa bijelom, ovom tu zelenom i plavom. Dakle, ajmo prvo tlocrta. Pripremila sam ti gomilu. Vidim da je hrpa papira tu, da? Da, dakle ovako, ovdje imamo smješten jedan jako neobičan krevet, pokazat ću ti kasnije. Ovdje imamo kaskadni ormar, isto sam riješila unutrašnjost pa ćeš i to pogledati. Ovo je zgodno da se mali prostor iskoristi. Pa da, i ja ti baš ne volim kad dođem na bočni dio ormara, to mi nije baš najljepša slika, tako da smo ovdje to napravili kaskadno. Na ovom dijelu u stvari su 2 radna mjesta za učenje djeci i ovdje je nešto jako zanimljivo, evo pogledaj. Tu ti je u stvari biblioteka i dio gdje će se čuvati igračke, čak smo dio stavili zatvoreno i veral, imamo vratašce i ovaj dio je savijen. Dobro, to bi trebalo biti što? To bi ti bila ležaljka u stvari, da. I to ne možemo od verala napraviti. Da, to se mora od Mediapana, koji će se posebno savijati u tom obliku i onda polakirati i opet u neke od ovih boja. Naravno, tako je zamišljeno. Onda, dakle, ovo je sada ovaj dio ormara što smo pričali kaskadnim. Isto miješamo boje na frontama, s tim da imamo ladice za cipele. Odlično. To će biti super. I imamo čak ovdje, kako ti je ovdje u unutrašnjosti, evo, tu je prikazano sve, to ću ti poslije dat. Imamo i ovaj dio za lift, da lakše pristupaju stvarima. Super, to ste odlično iskoristili i sve napravili puno praktičnije, tako da se taj mali prostor maksimalno iskoristi. 3 tjedna nakon definiranja materijala možemo krenuti s montažom. Prvo ćemo zamijeniti utičnice i prekidače, a zatim počinjemo s montažom namještaja. Polica je igra otvorenih i zatvorenih elemenata s ležaljkom na sredini. U ovoj sobi ništa nije standardno, pa tako ni ormari. Izradili smo ih kaskadno kako ne bismo zatvorili ulaz u sobu. Time smo dobili zanimljivu kompoziciju koja je i funkcionalna jer svaka dubina ima drukčiju namjenu. Ovu sobu je bilo iznimno teško napraviti. Da bismo realizirali, morali smo koristiti više vrsta materijala. Za korpus ormara i polica koristili smo i veral, dok smo ležaljku radili od Mediapana koji se da pigati, a krevet smo napravili od punog drva kako bi bio što čvršći da bi se klinci mogli slobodno penjati. Evo, Lara, ovdje to treba postaviti. Vidim da ste uspjeli izraditi ipak ovaj jastuk. Bilo je izazovno, ali na kraju smo uspjeli. Napravili smo jastuk iz nekoliko komada spužvi i onda smo još na navlaci napravili 2 ušitka, tako da bi jastuk pratio liniju ležaljke. Super, sada vidimo kako to izgleda. Odlično, ja sam uvjerena da će na kraju djeca biti prezadovoljna, a vjerojatno i roditelji. To ću ja malo odmoriti. Velika količina polica, ormari za robu, prostor za cipele, 2 kreveta, 2 radna mjesta i dio za igru. Sve to smjestiti u samo 12 kvadrata omogućilo nam je pomno planiranje i izrada namještaja po mjeri. Možete odmah krenuti skakat po krevetu, ležat na ležaljci. Ajme, Marija, gle ovo! Ajme! A ko će biti na katu? Ko će biti na katu, ko će biti dole? Ja mislim da će tu sad biti bitka. Ti kako hoćeš. Sigurni smo da će mališani uživati u svom novom veselom prostoru.